34 su točke dnevnog reda za sad predviđene za 22. sjednicu gradskog vijeća. Iz SDP-a zadovoljni pred sjednicu jer konačno su na red došli njihovi amandmani na proračun koji su usvojeni još u prosincu. Gradonačelnik je bio rekao unutar 6 mjeseci da će se ti amandmani u biti ispuniti, to jest doći do realizacije. Jest do duše prošlo 7 mjeseci. Zadovoljno jesmo zato što su na tapeti sad 2 amandmana, znači za potpomognutu oplodnju i za nagrađivanje djece uspjeha, znači i njihovih mentora, znači profesora i učitelja na natjecanjima. Kad je riječ o medicinski potpomognutoj oplodnji, grad bi sufinancirao taj postupak s 50% ukupnog iznosa s najviše 1600 eura. Kaže Bonačić Obradović, drago nam je da pomažemo gradu s osmišljavanjem socijalnog programa. Gradonačelnik je još u 12. mjesecu prošle godine na gradonačelnik HR se pohvalio da je grad Dubrovnik jedan od prvih gradova koji će sufinancirati medicinski potpomognutu oplodnju, zahvaljujući našim amandmanima, a tad još nije bio uopće uveo. Bonačić Obradović napominje kako ostaju onda još 2 amandmana, menstrualno siromaštvo i povećanje naknade za novorođenu djecu, koja su usvojena, no nisu bili predmetom rasprave na vijeću. Vijećnik Krešimir Marković pozdravio je odluku o nagrađivanju učenika, ali i davanju gradskih stanova u povijesnoj jezgri u najam obiteljima s više djece. Prekrasno mi je vidjeti jedan pravi primjer prakse u gradu mladih obitelji koji su uz pomoć Dubrovačke biskupije, ali i grada Dubrovnika, naselili te stanove, mislim, u Karmenu i te djece, punih je Stradun. Riječ je tako o odluci kojom se grad obvezuje obnoviti stanove pa će ih dati u 10-godišnji najam putem javnog natječaja. S druge strane, nezavisni vijećnik Maro Krisić negoduje jer do danas nije sazvana tematska sjednica o sportu. Ne mogu vjerovati da treba više od 60 dana za pripremiti materijale za jednu tematsku sjednicu. Koliko se sjećam, predsjednik gradskog vijeća je naložio upravnom odjelu da to pripremi i bilo je dogovoreno da će se to dogoditi unutar 30 dana. Već je prošlo dvostruko više od tog roka, imam nekakav dojam da se to iz nekog razloga izbjegava. Što mislite, koji bi to razlog bio? Pa pretpostavljam da je razlog u tome da se ne žele otvoriti i ogoliti stvari u dubrovačkom sportu i anomalije kojih je jako puno, ali mislim da bez toga nema nekog napretka. Na sljedećoj sjednici osnovat će se javna ustanova skloništa za nezbrinute životinje, ali imenovati čelna osoba. Sjednicu kao i inače možete pratiti uživo na programu Dubrovačke televizije.